što je veza između dijabetesa i svrbeža loša cirkulacija krvi uzrokovana dijabetesom glavna je veza između dijabetesa i svrbeža visoki šećer u krvi uzrokuje sužavanje i stvrdnjavanje krvnih žila stopala i nogu oštećenje živaca rezultira osjećajem svrbeža kod pacijenata s dijabetesom ne samo da je svrbež stopala i nogu simptom dijabetesa, već je prvi od mnogih ozbiljnih stanja koja se mogu razviti. Ako pacijent koji boluje od dijabetesa ne upravlja svojim dijabetesom, svrab može brzo postati ulkus, žuljevi i teška infekcija koja možda zahtijevaju amputaciju. Iako postoji povezanost između dijabetesa i svrbeža za sve bolesnike s dijabetesom, mnogo je veća kada pacijent ima dijabetes tipa 2. Slično kao i višak masnoće oštećuje arterije u srcu, višak šećera koji cirkulira kroz tijelo oštećuje osjetljive krvne žile nogu i stopala. Neadekvatan proto krvi uzrokuje neuspjeh u živcima osjećaj svrbeža je signal upozorenja da se oštećenje događa ako je osoba izložena riziku od dijabetesa a svrbežu u nogama počinje neočekivano on ili ona trebaju posjetiti liječnika osim što je simptom dijabetesa svrbež nogu za već dijagnosticiranog dijabetesa pacijenta je jasan pokazatelj da pacijent treba prilagoditi svoj život kako bi održali normalnu razinu šećera u krvi Pacijenti moraju slušati što im njihova tijela govore. Pacijenti koji imaju dijabetes i svrbež, iako žive zdrav način života, mogu se obratiti svom liječniku. Liječnik će obaviti testove kako bi utvrdio je li svrbež posljedica dijabetesa ili nekog drugog nepovezanog stanja. Pacijent s dijabetesom koji slijedi propisani režim liječnika općenito će prestati s epizodama svraba. Iako je došlo do oštećenja živaca, smanjeni šećer u krvi će zdrave noge i noge. Ako diabetes tipa 2 ostane neprovjeren, svrab je samo prvi od mnogih degenerativnih stanja. Smanjeni proto krvi uzrokovat će nastanak ulkusa i žuljeva u nogama i stopalima. Znoj i uljne žlijezde neće moći raditi zbog oštećenja živaca. Konačno, razvoj nekroze i ili gangrene će zahtijevati da kirurg ukloni stopalo ili cijelu nogu.